Sud BiH prije nekoliko dana poništio je 4 odluke Središnjeg izbornog povjerenstva. Poništenim odlukama predsjednik i članovi Općinskog izbornog povjerenstva u Stocu, Ivan Perić, Meliha Kapor i Avdo Jaganjac, razriješeni su dužnosti i zabranjeno im je sudjelovanje u radu nadležnih tijela u razdoblju od 4 godine. Dok su Salmir Kaplan, Demir Mahunčehajić i Ahmet Ljubović skinuti s kandidatskih listi. Sad je na Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine da postupi po uputama suda. Naše službe su dobile zadatak također znači da predlože određene odluke na onaj način na koji sud inicirao znači, i u svojim smjernicama, da kažem, uslovno i obavezao Centralnu izbornu komisiju. Nakon što službe to pripreme, to će odluke normalno ići ponovo na sjednicu Centralne izborne komisije. Vidjet ćemo dalje u njihovu sudbinu i na te odluke. Znači, ponovo postoje pravni lijek, eventualna žalba apelacionom odjelu suda Bosne i Hercegovine. Današnji sastanak obilježila je i svađa članova CIP-a. Vlado Rogić je napustio sjednicu. Onog trenutka kad je predsjednik izbornog povjerenstva ocijenio moje nastojanje da se odvoji profesionalno od neprofesionalnog rada, slučaj od nestručnog, kad je on to ocijenio da je to segregacija, jednostavno sam napustio Središnje izborno povjerenstvo, odnosno sjednicu SIP-a, kako ne bismo nastavili sa daljnjim sukobima. Mi sve naše odluke koje su išle prema sudu, ne samo vezano za općinu Stolac, praktički izdržala su test provjere kod suda Bosne i Hercegovine. Preko 85 odluka vezano za izborni proces, gdje smo imali mnogo jakih odluka. Prema tome, na neke službenike izdvajati, a neke samo selektova da mogu raditi, apsolutno je neprimjereno. Ja to kao predsjednik ne mogu dozvoliti, a oni koji misle da to nešto mogu raditi, neka oni preuzmu odgovornost za to. Rogić je komentirao da u izvješćima o incidentima u Stocu nisu precizno navedeni dokazi, zbog čega je sud BiH i donio ovakvu odluku. Naglasio je kako sudu BiH nije ponuđena ni medicinska dokumentacija iz koje je vidljivo da je jedan od članova biračkih odbora pretučen i da je ležao u bolnici. Istaknuo je kako je ovo samo jedan u nizu učinjenih propusta. Od regulatorne agencije za komunikacije zatražili smo snimak televizijskih emisija u kojem je jedan od kandidata preuzeo odgovornost za prekid izbora u Stolcu. Međutim, to nije u obrazloženju jasno i vidljivo navedeno, nego je samo paušalno donijeta iskazana njegova izjava kojom on naravno negira prekid izbora u Stolcu. Rogić naglašava kako ne zna jesu li propusti učinjeni svjesno ili iz neznanja. U svakom slučaju smatra kako se posao pripreme odluka i ocjene dokaza treba predati timu koji neće biti opterećen predrasudama i zahtjevima dijela članova SIP-a koji od početka traže da se vinovnici za prekid izbora u Stocu ne procesuiraju.